Poštovani gledatelji, dobar večer u emisiji 1 na 1. S nama je večeras bivša direktorica Čistoće, danas poznatija kao potpredsjednica Dubrovačkog HNS-a, gospođa Nataša Gabričević. Dobar večer. Dobar večer, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Evo, znamo vas, kao što sam rekla, kao direktoricu Čistoće. Gdje ste danas, čime se bavite? Dakle, kod mene to u životu išlo malo neuobičajeno za današnje vrijeme, pa išlo nekako po redu, što bi rekli stariji ljudi. Dugo godina sam provela u državnoj firmi, u pošti. Nakon toga je uslijedilo normalno step by step kroz različite odjele i područja do dosta visokih funkcija. Čistoća, nakon Čistoće, rekao bi gospar Vičan, realni sektor. Opet odgovorna osoba, odnosno po funkciji direktor. I dobro, hoćete nam otkriti na kojoj ste poziciji sada, odnosno čime se točno bavite? Direktor sam tvrtke, mislim da nije poželjno reklamirati nijednu branšu, ali ja bih rekla da je to područje građevine i da u pravilu nisam otišla daleko od dosadašnjih poslova, opet je oko mene puno vozila, kamiona, mehanizacije i ostalo. Volite, očito to i vi nekako. Očito me to ide u životu, da. Dobro, zanimljivo je to da ste vi inženjerka prometa. Točno. Biste radili nekad u struci? Mislim, sad ste tamo spomenuli baš kamione i to, da, ali baš u struci, da. Nakon završetka faksa. Posebno u struci ne, ali je sve na neki način vezano. Znači, gledajući prošlo razdoblje dulje, najviše sam bila u područjima razvoja, čak jedan period u marketingu, odnosno voditelj marketinga za čitavu tvrtku bivšu, jednu od bivših, ali u pravilu se najčešće sam bila vezivana čak i kroz rukovodeće funkcije, kroz razvoj. Znači, očito sam imala sklonosti osim klasike, struke, mehanizacije i vozila, novim tehnologijama. I onda je to bila kombinacija struke i implementacije novih tehnologija, ovisno o firmi u kojoj se radi. U ostalom, mislim da se to vidjelo i ovdje u gradu u Čistoći. Da, i kako su to dosta ovako različite tvrtke. Ako govorimo i o pošti, pa o Čistoći, pa sad ste rekli da ste u građevini. Koliko je teško onda preuzimati takvu rukovodeću poziciju? Pa morate imati neko znanje o toj struci. Pa neko znanje o struci, ja ne bi to definirala baš tako, znate. U pravilu u životu je najvažnije steći ta nekakva znanja upravljanja. Upravljanja sustavima, uvođenju procedura i ostalo. Tako je. A sve ovo drugo ide jedno na drugo. Jer ja sam otvoreno govoreći imala jako puno upita kad sam došla u Čistoću. Pa ono, koliko si se pripremala? Ma nisam se pripremala, šta se imam tu ekstra pripremati, jeli? Ali mi je poslužilo prethodno iskustvo. Normalno, evo, primjera radi uvođenju u Čistoću jednog od najmodernijih softvera za upravljanje voznim parkom, odnosno za optimizaciju ruta, kako se to stručno zove, je proizašlo iz mog prethodnog iskustva. Znači, čovjek samim tim primjenjuje, mijenjaju se samo branše, je li sad to, je li se prevozu poštanske pošiljke, je li kamen ili otpad, ali vrlo je srodno. Više manje su u pitanju logističke nekakve djelatnosti, ja bih tako rekla. Kako vas je put uopće odveo u Hrvatsku poštu? To toliko daleko seže u prošlost da je možda bolje. Sasvim slučajno. Znači, od nekakvih sezonskih poslova, zato sam rekla u startu, nisam primjer današnjih menadžera koji vrlo često ono sa fakulteta završe u menadžerskim vodama. Kod mene je to doista išlo step by step. Od nekakvog sezonskog posla pa do prepoznavanja tadašnjeg menadžmenta određenih osobina mojih dodatnih i edukacija paralelno i napredovanja kroz čitav sustav koji je doista velik. Tako da kad uspoređujemo to Čistoću ili današnju tvrtku, to su nemjerljive stvari definitivno. Dobro, kad govorimo o javnim tvrtkama, pogotovo onima koji imaju jako puno zaposlenih, Hrvatska pošta je jako velika. Koliko je bilo teško sve to držati pod kontrolom? Jeste li morali imati neku jaku pozadinu? Puno jednostavnije iz vrlo jednostavnog razloga, pogotovo kad pričamo o Hrvatskoj pošti, ne o bilo kom javnom poduzeću. Hrvatska pošta ima jako dobro propisane i zadane procedure. I čim su definirani i zadani procesi, onda je puno jednostavnije upravljati. Normalno i oni su prošli kroz određeno restrukturiranje, promjene, prilagodbe novom tržištu i ostalo, ali je, ja se usudim reći, čak i jednostavnije nego manje tvrtke
gdje u pravilu čovjek postaje i operativac i menadžment i skoro pa katica za sve. Jel? U velikim sustavima se zna što je čije područje i gdje se križaju, odnosno gdje se susreću i gdje se donose odluke. Znači, vaše samo da držite sve pod kontrolom. Nije samo to, da pače uvijek je na menadžeru da inicira novosti, zato sam spomenula razvoj i smjernice. Znači, plan kratkoročni, dugoročni, nekakav timing kad će što ići i normalno kroz sve to mora se polučiti rezultat u svakom smislu, i u financijskom i u razvojnom. Dobro, došli ste zatim u Čistoću, bili ste, da, ako se ne varam, oko 2 godine na toj rukovodećoj poziciji. Je li vam fali malo biti u Čistoći? Ipak ste napravili tu neke određene promjene o kojima je zapravo govorio i sad vaš nasljednik. Bio je isto tako u emisiji 1 na 1, baš je rekao da ste unaprijedili dosta samu Čistoću. Pa da, to je otprilike, Čistoća je jedna stabilna tvrtka. Ja onog trenutka kad sam dolazila, pokušavala sam doslovce preko interneta saznat nešto više o toj djelatnosti. I ulaskom u tvrtku sam shvatila da ima jako puno prostora za razvoj u svakom smislu. Da je onako sve malo usporeno, malo laganini i bez nekog tempa. Normalno, bilo je tu bura i oluja, ali mislim da smo stvarno u jednom kratkom razdoblju sa jednim timom mladih ljudi polučili apsolutno savršen rezultat. Nećemo preskočiti sigurno ni priču sa Big Bellyjem koji smo prvog uveli u Hrvatskoj. Sve ovo danas su kopije po drugim gradovima. A priče se događaju sasvim slučajno. Recimo, negdje u prva 2 mjeseca mog dolaska u Čistoću, prijatelj, dapače, gradski ugostitelj, jedan mi je poslao poruku iz Belgije sa fotografijama Big Bellyja. I sa jednim moderno odjevenim komunalnim djelatnikom. I pitao je Nataša kad ćemo mi to ima, možemo li mi to ima. I onda čovjek počne malo tražiti, istraživati, vidjeti što i kako se može. Već sam spomenula informatizaciju što se tiče rutiranja u voznom parku, ali i praćenja troškova. Je li to dobro, rekli ste, praćenja troškova, znači priča. Dovelo je do određenih i ušteda? Naravno, apsolutno. Sljedeća stvar, postoji simpatične stvari, ja ne bih to nazvala projektima, ali svakako su neke sitne inovacije u našem gradu. Košarice za pseći otpad. Prvi lanac tih košarica upravo je bio u tom razdoblju mog mandata. Mogli bi nabrajali prva gradska tvrtka koja je dovela električna, ja bih rekla, ekološka vozila. Ne znam da li se sjećate tog perioda. Isto, znači mi imamo te male skučene ulice i doista je naš djelatnicima Čistoće problem pristupiti svaki put i odlagalištu i košarici. Jako je zahtjevno fizički. Ljudi se umore. Ovako u sezoni moraju se 10 puta vraćati na istu lokaciju. Ali ta vozila su isto, ispostavila se sjajna priča. Znači, podzemni kontejneri. Sve što sam navela više manje ćete prepoznat neku od novih tehnologija. Dobro, vi ste onda očito imali određenu moć u svojim rukama jer došli ste na tu poziciju, ali ste opet ovisili o gradskoj vlasti. Jeste li bili nekad uvjetovani prije nego što donesete neku odluku da morate provjeriti sa gradonačelnikom? Pa, jedna od odlika bivšeg gradonačelnika, odnosno gospara Vlahušića, je bila upravo to da je on volio sve što je novo i da se ide naprijed. Znači, doslovce nikad, ali apsolutno nikad nisam dobila od njega niti ideju, ali niti pritisak, nemoj to. Mi bi pripremili projekt, realizaciju, ja sam osjetila taj odnos s njim na taj način, doživjela i u pravilu sam i njega i gospodina Raguža informirala kad bi već bilo gotovo. U pravilu kad bi trebalo doći mediji. Otvoreno govoreći, znači sve što je bilo novo i evo i dan danas s oba dvojicom imam komunikaciju jako dobru, uvijek su bili zadovoljni što se ide naprijed i što se nešto novo radi. Naime, ja sam prepoznala baš zbog iskustva iz bivše tvrtke da će jako teško doći do bilo kakvog rezultata ako ja budem čekat grad ili ministarstvo ili bilo koga. Znači, jednostavno sam shvatila da sa svojim timom moram ići naprijed, grabiti naprijed, ne čekajući da mi neko kaže treba to i to ili da mi reče smiješ to i to.
postoje zakoni, postoje pravila kako se određene stvari rade i sve ostalo je stvar mašte i kreativnosti. Je li maštoviti kreativan vaš nasljednik Marko Iveković? Pa ja inače sam stava u životu kroz sve tvrtke da se rijetko ponavlja isti profil menadžera. To ne znači da je neko lošiji ili bolji. Jednostavno to su različiti profili. Znači, kao i u privatnom životu. Imate periode naglo razvoja, pa onda imate periode stagnacije. Možda bi rekla da je možda malo više ziheraš, ali možda je to proizvod nedostatka iskustva, a možda je sad drugačija gradska vlast. Jer opet moram ponoviti, niti zamjenika, posebno ne gradonačelnik tadašnji, nikad nije vršio pritisak na mene, niti rekao što bih trebala, ali nije ni kočio neke stvari koje sam ja htjela. Naravno, bilo je tu argumentiranih rasprava i više od toga i trebalo je i dokazivati neke stvari da bi prošle. E sad, nisam sigurna da su danas okolnosti u Dubrovniku takve. Mislite da je više ovo, evo, baš razgovaramo o tome kad je Hrvatska samo uspoređena sa nacističkom Njemačkom, mislim, ovako je jedna malo ironična situacija. Mislite li da je onda to više nekako vezano, sama čistoća i gradska vlast? Dakle, da ono što vi niste morali konzultirati gospodina Vlahušića, da je ipak sad stvar... A ne bi ja to vezivala samo uz čistoću, nego i uz ostala gradska poduzeća. Znači, ja sad gledam čisto kao građanin. Stiče se dojam da gradske tvrtke više nisu gradske tvrtke, da direktori nisu odgovorne osobe sukladno ZTD-u, već da su jednostavno neki voditelji manjih odjela gradske uprave. Tako se stiče dojam kad se gleda izvana. Jer jednostavno presporo sve ide. Doslovce presporo. Stiče se dojam da sve treba pitati ili gradonačelnika ili njegove zamjenice. Direktor je po ZTD-u odgovorna osoba. On je taj koji mora kreirati plan, gurati projekte naprijed i pratiti, normalno držati stabilnim društvo. Mislim da danas to nije tako. Mislim da je onako dosta začahurena situacija. Mislim da se nepotrebno puno projekata zaustavilo. Pa čak i onih sitnih. Dosta tvrtki je imalo u razvoju određene projekte. Imamo primjer Sanitata, place u Gružu. Imamo primjer čistoće reciklažnog centra. Imamo, mogla bih vjerojatno nabrojiti sa puno više tih primjera. Znači, ajmo naprijed, ajmo to gurat naprijed i paralelno nešto novo. U ostalom, ajmo od najbanalnije situacije. Prije nepuna 3 tjedna sam pročitala u medijima da sad za ishođenje dozvole za korištenje javnih površina i pješačkih zona treba predati zahtjev u pisarnicu. Ne može više mailom, treba otići i predati u pisarnicu. Da. I vi ja znamo da je pisarnica u povijesnoj jezgri grada. Znači, mislim da je to jedan od najsitnijih primjera gdje se svim poduzetnicima, pa i gradskim tvrtkama i građanima prije svega, otežava komunikacija sa gradskom upravom. S druge strane, vi kao mediji pratite sjednice gradskog vijeća, jel tako? Tako je. I onda mi kao građani iz fotelja gledamo kako svi gradski vijećnici, uključujući i gradonačelnika i njegove zamjenice, i svi nešto po telefonu koriste nove aplikacije, razmjenju mišljenja o nekim točkama ili već dogovaraju nešto za kasnije. To je istina. Uđite na stranice grada pa vidite što mi kao obični građani možemo koristiti od online usluga. Na koji način je nama olakšano? Na niti jedan. Vratit ćemo se samo kratko na gospodina Ivekovića. On je i prije bio zaposlen u čistoćenju, vodio jedan od odjela. Znači li to da je on onda upućen, da možda ipak ima sve pod kontrolom? Koje je vaše generalno mišljenje o njemu kao stručnjaku? Pa ovisi s koje razine se to gleda. Znači, Marko je čovjek kojeg sam dapače ja postavila za voditelja, mislim da se zvao operativni odjel, nisam više sigurna u terminologiju. Da, zato pitam, jer očito ste imali povjerenja u njega. I on, nema u poslu baš puno povjerenja. Mislim, što znači povjerenje u poslu? Jednostavno, u poslu je strašno bitno da pravog čovjeka stavite na pravo mjesto. To je skoro pa najvažnije ako upravljate nekim sustavom. Možete imati sjajnog čovjeka, ako ga stavite na pogrešno mjesto, izostat će pozitivan efekt, jel tako?
Marko imao jednu apsolutno savršenu osobinu da je dobro hendlo sa masom ljudi i dnevnih obaveza. Moram priznati da nisam u tom kratkom razdoblju, mogla sam se apsolutno osloniti hoće li on rasporediti ili kad su reakcije preko medija, hoće li on posla neki tim negdje, da li će biti za otvaranje ljetnih igara, da li će biti organizirano noćno čišćenje. To je čovjek mogao njemu apsolutno prepustiti. S druge strane, drugi ljudi i drugi odjeli su se bavili razvojem i nekim drugim stvarima. Znači, on u tom svom, to je operativni posao. On na tom svom radnom mjestu nije imao ni prilike pokušati ovo drugo. Pokazati ono kreativnost, ima što bi to što smo spominjali ranije. Sad moguće da opet nema prilike, obzirom na stav današnje gradske vlasti, koja ipak na neki način jeli, koči slobodu, ja bi tako to nazvala, svojih direktora. Sad ćete izazvati buru, jednu reakciju. Vjerojatno sa tom izjavom. Samo ćemo se nečega još zadirnuti. Ne vidim, evo, ajmo pogledat. Prije možda čak po mom ukusu, i to vi znate jer ste bili s druge strane i tad, bilo previše istupa direktora po medijima. Ja sam inače imala pristup i to svi znaju, završi nešto pa onda pohvali sustav ispred medije i u krajnosti da građani to vide. No međutim, sad je kontra. Mi sad, kad smo zadnji put čuli neku lijepu vijest iz bilo koje gradske tvrtke, ne mora to biti čistoća. Neka, evo, krasna mi ova, točno je. Se da imamo upravo sam jutro, točno, besplatni internet. U autobusima sjajno. Mala investicija, skoro pa da nije kategorija investicija, ali savršena priča. To mi se svidjelo. I toga treba puno više u gradu. Puno više tih afirmativnih, pozitivnih tema i gdje će ti direktori, zašto ne, napraviti s njima briefing i reći ajmo, koji su vaši ciljevi, kako vi vidite neke stvari. Da ne budu ono zatvoreni u urede. Očito još uvijek pratite, dakle, i djelovanje čistoće i drugih gradskih tvrtki. Kad ste vi došli na poziciju direktorice, vaš prethodnik je tad ostao u tvrtki kao savjetnik. Točno. Zašto vi niste ostali u čistoći nego se otišli? Pa sad bi ja ovo doživjela kao da me pitate koliko imam godina. Pa ću vam tako i odgovoriti. Znači, smatrala sam da je predamnom još viška godina rada da bih sjela na poziciju gdje neću moći pružiti puno. Dakle, niste bili uvjetovani nečim da morate otići, nego ste sami odlučili? Ne, da pače. Da pače, bilo bi apsolutno pogrešno da to i ne spomenem. Bilo je tu i razgovora sa postojećem vlasti, oni su imali neke druge prijedloge koje ja jednostavno nisam prihvatila i objašnjenje mi je bilo vrlo jednostavno. Ja sam čovjek doista koji voli gurati određene projekte i ne vidim sebe na nekom mjestu u gradskoj upravi ili ministarstvu. I tako sam i rekla. Nemam ja šta sad tu izmišlja. Znači, volim izazov, volim kad se relativno brzo, koliko je to moguće, vidi rezultat i smatrala sam da neću imati priliku za tako nešto u čistoći na poziciji savjetnika ili kako god se zvalo. A s druge strane, ajmo iskreno, s time bi isto Marko otežala njegovo upravljanje firmom. Puno je lakše kad dođete i kad nema prethodnih navika, odnosno taj neko se sklonio. Čista jel stranica, tako? Da. Ma jel tako? Ja mislim da je to i za njega puno bolje. Doista i za njega, a treći razlog, pa ne bi mi baš bilo ugodno da neko reče evo, ostala je samo da sjedi i prima plaću. Je li to zapravo tako? Evo, sad se dosta digla tabuka oko političkih pozicioniranja, pozicioniranja ljudi na ključne pozicije u određenim tvrtkama, u određenim ustanovama, baš samo zato što su na preporuku nekoga iz određene stranke, iz vladajuće stranke ili su članovi te stranke. E sad, koliko je to česta pojava? Vi ste bili u tim godama, poznajete se i sa drugim direktorima. Je li to uistinu toliko često? Jer znamo da ste i vi članica HNS-a. Točno, da pače. Znači, postoji jedna situacija. Bilo koji gradonačelnik kad je imenovan, po meni je jako prirodno da imenuje svoj tim. Međutim, sad se postavlja pitanje koji je tim gradonačelnika. Osobno sam stava da su to prije svega pročelnici. I čak je jako nezgodno
što bilo ko kad dođe na tu funkciju mora praviti neku kemiju da bi došao u poziciju da postavi svog čovjeka. A novi gradonačelnik stavlja svoj potpis iza rada nečijeg ili nerada, jel? Znači, to je nešto što podržavam. Podržavam isto kao i u trgovačkom društvu. Dođe novi direktor, ok, možda dio ljudi odgovara na određenim pozicijama, ali možda dio ne odgovara, možda može biti neko bolji, neko kvalitetniji. Znači, nisam ja protiv toga. Međutim, što se događa? Događa se već godinu dana da se išlo do promjena, po meni, do preniskih razina. Znači, radio se pritisak konkretno na članove HNS-a koji nisu na visokim pozicijama, nisu to nikakve, da ne mislite, menadžerske funkcije i ne znam kolike plaće. Ma čemu to? Ma to ne treba. Dobro, ali često se spominje taj pritisak. O čemu se tu radilo? Mislite na gospodina Kunicu ili na nekoga drugoga? Ne, mislim i šire od toga. Pa vi imate situaciju, evo, ne znam da li se to može reći u medijima ili ne, naravno, ovako javno, ali ja ću to izgovoriti. Vi imate situaciju u Libertasu Bruna Dičelija. Čovjek je godinu dana živio pod pritiskom. Čovjek je dobio novi ugovor o radu, potpisao ga je pod vrstom pritiska, s čime mu je umanjena plaća. Vi imate situaciju u vodovodu. Dobro, ali to je pritisak. Dakle, da. On je dobio ugovor, da. On je dobio da. Cifru. Da. Ali koja je tu vrsta pritiska? Dakle, zar to ne funkcionira tako bilo gdje? Nekome se ponudi ugovor onako hoće, potpiše ga, ako ne želi, sve, ne mora. Točno. Međutim, svak ima neku svoju osobnu situaciju. Ja ne znam da li bi ja donijela odluku kakvu sam donijela po pitanju čistoće, da ovisim ili ne znam, da se bojim što ću na tržištu, da li ću naći drugo radno mjesto, sutra je novi dan, da li ću imati suspenziju doslovce. Znači, morate shvatiti da su to ipak osobne situacije, ali uvijek, direktor koji dolazi na tu poziciju politički, pa bila to i ja i bilo ko drugi, po meni je korektno da ode. Korektno je. U krajnosti, ako novi vlasnik ili skupština misli da treba tog čovjeka, ponudit će mu. A ako ne treba, ono što mislim da je pogrešno, dogodilo se da su određene smjene bile samo radi smjena. Znači, samo zato da dođe neko bez obzira. Pokušalo se i uspjelo dijelom to odraditi jako brzo, jer se zna da samo brzo se može napraviti promjene, je li? Da, čak u roku od nekoliko mjeseci. Ali dozvoljavam da je sve to dio igre. Dozvoljavam da je dio igre. Ono što sigurno ne podržavam, a to je pritisak na niže razine. To definitivno ne podržavam. Smjene direktora, zašto ne? Pročelnika isto, zašto ne? Mislim, svako odgovara skupa sa svojim timom. Svakako, ne možemo krenuti uopće na drugu temu ako ne spomenemo da. Jednu bitnu stvar vezana baš za čistoće. Opet idem jedan korak unazad. Vezano je za Grabovicu. Bila je nedavno, prije recimo 4 mjeseca, jedna javna rasprava. Vi ste sudjelovali u toj javnoj raspravi. Točno. Vezano za odlaganje koje se još uvijek nastavilo. Dakle, govorilo se da će završiti. Vi ste zapravo više puta pred našim kamerama rekli evo zatvaramo Grabovicu. Međutim, to još traje. Sad, je li vaše mišljenje da se ona trebala zatvoriti? Je li to greška gradske uprave? Apsolutno se trebala zatvoriti. Zakoni i pravilnik su vrlo jasni. Znači, ta priča da je sad donesena, izdana nova građevinska dozvola o sanaciji. Ma čujte, prva građevinska dozvola izdana još za vrijeme direktora gospara Kacige i u doba gradonačelnika Vida Bogdanovića. Znači, građevinska dozvola je postojala i sve to je jedna priča koja se može ovako ili onako tumačiti, ali ako vi imate odlagalište u trećoj zoni sanitarne zaštite, znači, dokazana je veza kroz studiju mikrozoniranja između odlagališta i vodovoda i u pravilniku jasno piše zabranjeno odlaganje, dozvoljena sanacija s ciljem zatvaranja. Znači, zabrana odlaganja. To je točka. To bi trebalo završiti. Tako je. Spomenut ću gospodina Tomislava Pavišu, koji je o tome govorio još unazad 20 i preko godina. A da. O tome da je Grabovica jedno privremeno rješenje. Sad, vi ste baš na javnoj raspravi upozoravali na to da u jednom dokumentu piše da Grabovica ovisi o otvaranju Lučinog razdolja. Sad, je li ona ovisi ili ne ovisi? Što se dogodilo? Dogodilo se, normalno postoju te neke nacionalne strategije, tako postoji dokument koji se zove
nacionalna strategija gospodarenja otpadom za razdoblje od 5 godina ili nešto slično, kilometarski naziv. U svakom slučaju na temelju takvih planova donosu se lokalni planovi. Grad Dubrovnik je imao tu obavezu, obzirom da lani nismo imali gradonačelnika, već povjerenicu, nisu mogli na vrijeme pristupiti izradi plana. Čim su se ostvarili uvjeti kad je došla nova vlast, oni su pristupili izradi i dapače, to pohvaljujem. Međutim, taj dokument isto kao i sličan dokument vezan uz zaštitu okoliša, radu to vanjske tvrtke da naglasim, ali u gradu nije dovoljno čekiran, rekla bih. Pa je onda tu stavljena rečenica koja otprilike glasi da će Grabovica se koristiti do otvaranja Lučinog. A što je tu sporno? Dakle, vi ne smatrate da je to tako jer naš otpad onda ne bi išao u Lučino razdoblje? Ne smije bi na taj način povezano. Pazite, pa Lučino razdoblje je projekt županije. Pa postoji druga tvrtka. Jel vi znate da postoji druga tvrtka koja upravlja? Agencija za gospodarenje otpadom. Točno. To je skroz druga tvrtka, drugi direktor. Znači, ne možete na taj način uvjetovati. Da, nekad davno, prije, usudim se reći, 10 i više godina kad se krenulo sa Lučinim razdoljem, bio je plan na razini države da postoji 13 takvih centara i da se svi oslanjaju. Ali dajte, molim vas, pa bilo je promjena zakona, pa direktiva Europske unije. I dobro, i koje je onda rješenje? Vi ste spominjali dok ste bili direktorica o prijevozu otpada, govorila se čak, spominjala se Gunja. Što bismo onda sad trebali napraviti? Znači, ako sad gradska vlast odluči da će za 5 mjeseci zatvoriti Grabovicu, što onda? Najbitnije je ne posustati, ne praviti pauzu koja se pravi sad već godinu dana sa edukacijom putem medija prije svega, vezano uz razdvajanje otpada. Što se više razdvaja otpad, automatski manje količine ostaju za odvoz. I samim tim nikog, ni od vas novinara, ni od nas običnih građana neće uopće zanimati gdje ide taj otpad. Ma neće zanima. Uostalom, jednog dana ako i kad bude Lučino razdolje gotovo, pa neće to biti besplatno za grad Dubrovnik. Pa imat će svoju cijenu, pa župan je već par puta javno rekao koja će to cijena biti. Čak i u jednom trenutku to izgledalo nešto sitno par eura više po toni nego kompletan trošak organizacije i odvoza. Znači, nije ni to besplatno. Ali ajmo se svi skupa i grad bi se trebao fokusirati na odvajanje. Znači, na smanjenje količine. Naravno, što više odvajate, što prije napravite reciklažni ili sortirni centar ili sortirnica, kako god zvali, što prije takve projekte gurate, završavate, idete k tomu, tim ćete imati sve manje i manje količine. Manje i manje količine, ja sam i prije znala spomenuti, pa diljem Europe se voze šleperi puni otpada. Komu padne na pamet šta je u šleperu? Naravno, osim graničnoj policiji. Da. Dobro, prelazimo sad malo na tu politiku. Spomenuli smo ranije, potpredsjednica za Dubrovačko HNS-a. Niste prije bili toliko politički aktivni? Nisam uopće bila politički aktivna, najiskrenije. Dakle, kroz svoj poslovni put sam se sretala s politikom, tim više što sam radila u državnoj firmi. Jel? I čovjek nauči nekako plivati u tim vodama, pa to su stalno neke promjene, pa ovo ono. Istovremeno, normalno da sam imala svoja neka osobna opredjeljenja. Svi mi imamo ih. No, međutim, uvijek sam se zgražala na pomisao da se bavim politikom. Aktivno da se bavim. Čim radite u državnim firmama, bavite se politikom jer se i ona bavi vama, ali onako nešto aktivnije. Odluku sam donijela tek krajem prošlog ljeta, da ne kažem jeseni. I upravo je okidač bila ta potreba kao prvo da svoja nekakva znanja, vještine i energiju usmjerim za javno dobro i kao drugo da se čuje malo više taj glas da ti politički obračuni ne smiju doći do osobne razine i ne smiju ići do svih naših građana. To doista nije dobro. Međutim, i to je nešto što je mene kao čovjeka, zapravo nije tako. Je. I mene kao čovjeka to doista ono zgrozilo, iako evo ja doista griješila bi, ja nisam imala nikakav problem ni sa bivšima, ni sa ovima. To je bio nekakav okidač. Znači, potreba da svoju energiju, vještine i iskustvo usmjerim prema javnom dobru, ali ujedno
da se čuje taj glas. Bio to listopad, jer tako kad ste imenovani za potpredsjednicu. I čime se vi sad bavite kao HNS? Znamo ponekad dobiti na naš redakcijski mail vaše priopćenje. Bile su, ako se ne varam, 2 ili 3 presice. Niste sudjelovali na kotarskim izborima. Dakle, što sad uključuju vaše aktivnosti? Prvo ću se referirati na ovo vaše pominjanje kotarskih izbora. Mi smo inače doista stranka liberalno-građanske opcije, tako da naši sastanci znaju biti jako burni. Svak ima pravo iznijeti mišljenje i djelovati, nema pritiska centrale i to je uistinu jako zanimljivo i konstruktivno, tako je bilo i pred kotarske izbore. Dali smo si truda i doista izvukli iskustva iz drugih gradova. Bili smo oduševljeni, a smo išli vidjeti što je to grad pripremio i gradska vlast za kotarske izbore. Tad smo išli s priopćenje, sada ne širim i da ponavljam cijelu priču. Ja lijepo molim poslije emisije otvorite stranice od grada. Na stranicama od grada, od cijele priče, da će biti transparentni proračuni, da će biti vidljiv rad gradskih kotareva, još uvijek stoji samo upute kako glasat na kotarskim 2018. Čak kad uđete u podmeni gradskih kotareva, još uvijek stoji ona tablica koju smo mi nosili na presicu sa netočnim podacima o adresama i lokacijama. Međutim, ako gledate ovako laički, biste li vi mogli više stvari promijeniti da ste sudjelovali na izborima, pa onda ukazivali na te nepravilnosti, pa onda mijenjali stvari iznutra? Ja ću vas pitati. Bilo je pokušaja. Najbolji primjer je i da pače, ja sam takva i cijela ekipa je takva. Nećemo kritizirati stalno. To jako ružno izgleda. Stalno govori ovo ne valja, ovo ne valja, a što valja? Pa imate primjer osnovne škole Mokošica, gdje smo mi doista ponudili rješenje na dlanu. Gdje je kolegica Marina Vučković-Matić stupila u kontakt sa ministarstvom, sa pomoćnicom ministrice Divjak, gdje smo dobili službeni odgovor od ministarstva gdje je objašnjeno točno što i kako trebamo. Dakle, kolega, tražili ste da osnovna škola bude uključena tako, u eksperimentalnu reformu. Točno. Na odboru ili ne znam još točnu terminologiju prije gradskog vijeća kolega Obradović je izložio naš prijedlog. Čak je dobio upute kako točno da preda takav prijedlog. Tako je. I što smo na kraju doživjeli? Znači, dali smo gotovu priču. Nismo samo rekli to ne valja i zašto niste. Ne. Dali smo mišljenje ministarstva, koje nažalost niko od medija nije ni objavio poslije presice. Dali smo rješenje, dali smo amandman. Sve se iskomuniciralo i na kraju ništa. Tako je. Pitate što HNS radi? Da, jer evo vidimo dosta aktivnosti. Međutim, najviše su one koncentrirane upravo na izbore. E sad, izbora nema, znamo da su tek za 3 godine. I sad, čime se bavite? Kažem, tu su i tamo neka priopćenja. Je li to to? Ovako. Znači, mi vidimo kroz medije, pojedine političke opcije imaju skoro pa dnevno priopćenje. Odnosno, minimum 2 puta tjedno. Sada ne prozivam nikog pojedinačno. Dat sebi za pravo zauzimati medijski prostor i misliti da naši građani ništa ne shvaćaju, pa tumačiti svaki detalj i stalno ponavljati da nešto ne valja, mislim da nije dobar put. Mislim da je građanima dosta tih prepucavanja. Ono što mi u HNS-u radimo, to je pripremamo projekte. Pripremamo konkretne projekte. Mi smo doista ekipa koja želi i početi i nastaviti nešto što je već početo i dovesti kraju. U kratkom razdoblju ti projekti su jako zanimljivi. Čega se tiču? Nećemo ih plasirati. Potreba naših sugrađana, našeg grada. Sigurno će biti okosnica i programa za sljedeće izbore. Recimo, iskustva koja sam slušala i od drugih predstavnika drugih političkih opcija često se svode na to da se, ne znam, par mjeseci prije izbora pišu neki programi. Ma to nema to smisla. To tako nekako funkcionira. Da. Ajmo pratiti što doista fali, gdje smo i mi možda pogriješili, gdje su i neki drugi pogriješili. Ajmo vidjeti kako je to bilo grada, što građani naši žele i na koji način to možemo riješiti. Dobro, to je zapravo cilj svake političke opcije. Naravno. Međutim, nije rješenje, se to izgubi negdje na tom putu. Neće se izgubiti, u ostalom vidite naše ministre. U pravilu HNS doista već, mogu reći, povijesno ima ministre koji počmu i završe.
Mi smo imali ministra graditeljstva izgradnje autocesta. Imali smo ministricu legalizacija bespravnih objekata. Imamo danas ministricu obrazovanja, gospođu Divjak, koja radi jednu savršenu priču koju Hrvatska i hrvatski građani trebaju već desetljećima. Da, to je činjenica. Znači, međutim, to je jedan duh koji se provlači kroz stranaka. HNS je nekako uvijek pri dnu. Čudno je kako Živi zid raste, kako Mostu i tamo. Većinom recimo da stagnira, HDZ raste pa malo pada. Međutim, HNS ima relativno malu podršku. A opet imate... Ne bih rekla da ima malu, točno. Malo, mislim, oko 2% uvijek ide. Tako je. Skrenut ću pozornost na nešto što nisam ni ja do kraja bila donedavno upućena. Znači, kada se radu istraživanja javnog mijenja, onda imate određeni broj uzoraka. Pa tako, recimo, jedna jedinica bude cijela država i uzorak je od 1000 osoba ispitanika. I onda se kaže HNS ima, ne znam, do 2% ili do 1, tak sve jedno. To nije realna slika. Vi jako dobro znate, vjerojatno bolje od mene i dulje od mene, da kad idu izbori, da onda svaka stranka radi drugačija ispitivanja. Sponzorirana od strane baš te stranke. Tako. Ne samo to, nego onda se rade ispitivanja na određenom području. Nije jedna izborna jedinica u Hrvatskoj. Primjere radi za lokalne izbore po županijama i slično. Znači, onda su puno preciznija ta ispitivanja. Druga stvar, privremeno je lako dobiti uvjetno rečeno glasove, odnosno pozitivan feedback kad kažete od sutra nećete plaćati struju. Ja ne znam da li vi, ja sam dobila razliku struje i baš mi nije bio lijep početak dana, jel? I jako dobro zvuči kad vam neko dođe i još u Saboru ili negdje kaže nećete plaćati. Da li je to realno? Ma to nije realno. Znamo da je bivši gradonačelnik dosta bio znakovit po svojim najavama. Andersenove bajke su ih, tako su ga zvali nekako određeni mediji. Znamo da je istupio iz HNS-a. Međutim, ukoliko bi se on kandidirao na sljedećim izborima, znam da ste potpredsjednica, niste predsjednica, ali sigurno imate mogućnost, odnosno veliku moć pri donošenju odluke, mislite li da bi ga Dubrovački HNS trebao podržati? Ma ja uopće nemam danas mišljenje o kandidatima koji bi se trebali pojaviti za 2,5 godine. Ja mislim ni stranka koja je na vlasti da još uvijek ne zna što će biti za 2,5 godine. Nemam puno političkog iskustva, ali volim pročitati neke stvari koje su se prije događale. Pa tako između ostalog vrlo često vidimo da se stvari i situacije na terenu bitno promijene upravo 1,5 godinu prije izbora. Zar ne mislite da je malo preuranjeno uopće komentirati? Ali ću naravno iskoristiti situaciju. Naravno da je, nekako se aktualiziralo. To je pogotovo ranije ste spomenuli da nekako već sad pripremate tlo za sljedeći izbor. Mi pripremamo projekte koji će zasigurno biti dio programa našeg. I to je nešto što je u HNS-u očito postoji već desetljećima. Vidim da tako funkcionira i vrh stranke. Znači, na taj način se i dogodilo što se dogodilo lani i to je jako dobro za građane. Koliko je za stranku, to pokažu svaki izbori. Međutim, mi svi znamo, na prošlim parlamentarnim izborima HNS je dobio 120.000 glasova. E sada, ako skinemo preferencijalne glasove od gospođe Pusić i gospođe Anke Mrak-Taritaš, dođemo do 100.000 glasova. 100.000 glasova je 9 mandata u Saboru. To nije malo. A zahvaljujući čemu? Najviše zahvaljujući projektima. Znači, građani kad dođe stani pani zaokružit, gledaju ko je što napravio. Da li ste vi nešto napravili? Mi znači, iskustvo možemo... je ipak ključno, mislite. I rezultat. Zato sam osobno protivnik svakodnevnih ili tjednih priopćenja samo da bi kontrirali nekome na vlasti. Pa dajte, ti ljudi trebaju imati prostora za odraditi svoj posao. Postoji i drugi način. Nije sve u priopćenjima i kritiziranju. Treba pripremati projekte. Dobro, jedno pitanje koje je relativno osjetljivo, ali moram vas to pitati. Dakle, sad se u gradskom vijeću, nakon što je preminuo, vjerojatno prerano, gospodin akademik Vekarić, tko će doći na to mjesto? Jel' znate, ono, kako sam saznala, pripada HNS-u, iako je on bio nezavisni. Jel' znate tko će ovako, doći na to mjesto? Generalno, mandati naših nezavisnih vijećnika u gradskom vijeću su mandati koji su ostvareni uz stranku i kao članovi stranke su postigli taj rezultat i bili na listi HNS-a, jel tako? To je ono što prije svega treba biti jasno i to su uvijek mandati HNS-a.
No, međutim, ova situacija koju ste spomenuli, vjerujte, atmosfera je unutar stranke takva da ljudi još nisu prihvatili njegov odlazak, a kamoli da se uopće razgovara o još jednoj stolici. Mislim, to doista definitivno nije još uvijek vrijeme. Dobro, očekuje nas sjednica u 9. mjesecu svakako, pa ćemo znati više detalja. Gospođa Gabričević, puno vam hvala na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji. Svakako ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.